Za početak o nepopularnoj mjeri poskupljenju. Za nekoliko dana u Zagrebu, Osijeku, Sisku, Velikoj Gorici, Zaprešiću i Samoboru HEP Toplinarstvo diže cijene od 19 do 38%. Odluku o poskupljenju donijela je Hrvatska energetska regulatorna agencija. A morat ćemo se grijati jer za vikend dolazi prava zima. Na adrese potrošača u čak 6 gradova uskoro stižu veći računi. Grijanje će najviše poskupjeti u Velikoj Gorici i Samoboru, čak 38%. Meni se čini da je to opet u ovom vremenu gospodarski teškom, kad je evo, gotovo 350 tisuća nezaposlenih u državi, ali i u samoj Zagrebačkoj županiji jedan dio, da je to preveliki teret povećanja odjedanput. Ja se slažem da sve ono što su troškovi negdje učinjeni, ako su učinjeni, neko ih mora namiriti. I stanovnici glavnog grada koji se griju preko toplane, ove će zime grijanje plaćati 26% skuplje. Za stan od 60 četvornih metara račun će iznositi 70 kuna više nego do sad. Najviše se ta poskupljenja odnose na, recimo, baš onaj srednji niži stalež kupovne moći, ne? Kaj, mi ne moramo ništa napraviti tu, ne? Jako žalosno, šta da vam drugo kažem? Plaće nikakve, a grijanje skupo. Nisam grijanje, sve drugo je skupo. To je užasno. Mislim da se neće moći živjeti, a grijanje će se morati platiti. Sve previše poskupljuje, plaće se smanjuju, sve gore i gore. Nemam komentara. Treba još poskupiti, da bude realna cijena, jel? Tak da se narod ne može grijati, nek se grije od obećanja. Slažete se? Ovo poskupljenje građanima će biti udarac na i onako prazan džep, potvrđuje i prvi čovjek Zagreba. Stoga za one socijalno najugroženije najavljuje olakšice. Upravo idem sa sastanka gdje sam naložio za drugo čitanje proračuna povećanje sa 12 na 25 milijuna kuna fond Uredu za socijalu i osoba sa invaliditetom grada Zagreba za one naše sugrađane koji neće moći plaćati režije, a posebice neće moći plaćati režije nakon ovog drakonskog i neodgovornog i skandaloznog poskupljenja toplinske energije. HERA je HEP-u dala zeleno svjetlo jer je prihvatila njegovo objašnjenje da cijene grijanja nisu mijenjane od 2009. te da je razlog poskupljenja sve veća cijena plina. Međutim, ni ovo poskupljenje HEP Toplinarstvu neće donijeti poslovanje u plusu. Naime, njihov gubitak ove će godine biti oko 470 milijuna kuna, a sljedeće procjenjuje se 370 milijuna. Gosti Hrvatske uživo su direktor HEP Toplinarstva Robert Krklec. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan. I gradonačelnik grada Samobora Krešo Beljak. Dobar dan i vama. Dobar dan i hvala na pozivu emisiju. Gospodine Krklec, HEP Toplinarstvo nije mijenjalo cijene od 2009. i sada ovako veliko poskupljenje. Zašto? Tako je, pa evo upravo zbog činjenice da nismo mijenjali cijene od 2009. godine, a u međuvremenu su cijene goriva kao najvećeg ulaznog troška porasle, prirodni primjerice za više od 100%, je glavni i osnovni razlog za zahtjev, odnosno za ovo poskupljenje. Uh-huh. U međuvremenu smo nekoliko puta podnosili zahtjeve, međutim oni nisu naišli na plod, odnosno nisu odobreni. Da su bili, ne bismo trebali danas imati ovoliki postotak povećanja. Uh-huh. Ali HERA i ovaj put nije dozvolila ono povećanje koje ste tražili? HERA je ovaj put dozvolila, znači, u potpunosti što se tiče varijabilnih troškova, odnosno goriva, a ono što jesu osporili je dio fiksnih troškova u Zagrebu i Osijeku. Mi ćemo napraviti analizu i nakon toga vidjeti o čemu se radi. Točno je da nisu u potpunosti usvojili taj zahtjev. Uh-huh. Gospodine Beljak, vi ste kao i ostali gradonačelnici u kojima će poskupjeti grijanje bili protiv, ali eto, Samoborci će, kako će se snaći ove zime? Pa ja moram reći da prije svega sam ja osobno i vjerujem svi stanovnici koji će pogoditi ovo najnovije poskupljenje vrlo iznenađeni ovakvom odlukom. Naravno da ne stoje argumenti da se dugo godina nije povećavala cijena, postoje određeni gubici koji se stvaraju u samom poduzeću HEP Toplinarstva kroz takozvani šuplji sustav. Dakle, postoji jako puno energije koje ode u zrak i koje niko ne kontrolira i umjesto da se prije nekoliko godina da su se uložila značajnija sredstva koja bi onda spriječila te gubitke u sustavu, da se radilo na uštedama, onda ovako poskupljenje ne bi trebalo biti potrebno. I jedino ne znam po kojem izračunu je to ispalo da je Samobor dobio nagradu pod navodnicima od najveće poskupljenja. 38,5%.
Doista mi to ne ide u glavu, ali očito da se tu igrala nečime i politika, pa ću ja zahvaliti svima onima koji su sudjelovali u tome. Poznato je da je sudjelovala Vlada Republike Hrvatske, posebno Hrvatska narodna stranka koja inače participira u vlasti u gradu Samoboru, pa im se zahvaljujem na tome i poručujem da si dobro zapamte postotak glasova dobiveni u Samoboru koji je otprilike u skladu s ovim povećanjem i da vide koji će taj postotak biti na prvim sljedećim izborima. Gospodine Krklec, ko je radio izračun i hoće li vas spasiti poskupljenje? HEP Toplinarstvo u ovoj godini će imati gubitak od 470 milijuna kuna, a predviđeno je za sljedeću godinu 370 milijuna kuna. Okay, pa prvo je potrebno reći da se izračun radi na temelju metodologije koja je propisana, odnosno formula koje valoriziraju ulazne troškove, odnosno sve troškove koji se ostvaruju na jednom distributivnom području, kao što je ovdje riječ o gradu Samoboru. Sve te troškove, odnosno izračun je valorizirala HERA kao stručno tijelo i oni su donijeli odluku. Mi smo to argumentirali, davali smo određene dopune argumente i ja smatram da je potpuno opravdano jer je činjenica da ne možete proizvoditi nešto po 100, a onda to isto prodavati po 60. Ali gospodine Krklec, zašto ste to radili zadnjih 6 godina? Ne znam koliko dugo ste vi na čelu HEP Toplinarstva. Zašto ste to radili onda ako je to nemoguće da radili ste cijeli niz godina i stvorili gomilali? Zato što ne HEP Toplinarstvo ne donosi odluke. Znači, od 2005. godine mi smo više puta davali zahtjeve, međutim, institucije koje su trebale odgovarati nisu odgovarale naše zahtjeve. Znači, zadnji zahtjev iz 2008. godine nije usvojen u cijelosti, nego je prepolovljen. Zahtjev iz 2010. godine, kojeg je HERA također amenovala, ali je tada davala samo mišljenje, također nije valoriziran, odnosno nije donešena odluka od strane Vlade. Zadnji zahtjev koji smo predali gradovima, također je HERA dala pozitivno mišljenje, međutim gradovi po njemu nisu postupali, a pošto je u međuvremenu promijenjen Zakon o energiji, mi smo podnijeli novi zahtjev sa praktički istim brojkama koji je evo sada usvojen od strane HERA u smislu odluke koja će biti objavljena u Narodnim novinama od kada stupa na snagu. Ko štiti onda građane, gospodine? Ja moram replicirati na ovo najlakše i najelegantnije objašnjenje, naravno da nije tako. Naravno da bi bilo moralno da gospodin Krklec odmah podnese ostavku, jer je očito da 6 godina na čelu sustava koji sustavno proizvodi gubitke. To je neodgovorno ponašanje. Ne znam da li ste smanjili vašu osobnu plaću, da li ste smanjili troškove koje imate na reprezentaciju, da li ste smanjili plaće. Naravno da niste. Dakle, pravite se, jednostavno voda prolazi pored vas, gubici se stvaraju, za sve optužujete političare, a vi dalje ostajete na svojim pozicijama. Tako se to ne radi, odnosno može se raditi još jedno kratko vrijeme, ali dugoročno, vjerujte mi, sigurno će to biti neodrživo. Ovi računi su toliko pretjerani da se bojim da jedan veliki dio stanovnika grada Samobora i drugih gradova to neće moći jednostavno nadmirivati. Ali vi ćete gradskom vijeću predložiti da se zove socijalno najugroženije, kao što i gradonačelnik Bandić je predložio, osigura novac. Da li će to biti dovoljno u ovom trenutku, ne znam. Mislim, koji je sljedeći korak ljudi koji neće moći platiti, hoćete im uzimati stanove? Dakle, sljedeći korak da ćete tjerati ljude na cestu. To postaje sve skupa neizdrživo i doista to nije nekakva demagogija kada kažem doista je neizdrživo plaćati tako ogromne račune i stovično povećanje i bojim se da će sve to skupa završiti negdje gdje ne bi trebalo, nažalost, na cesti. Pa ne znam što bih rekao. Ja sam profesionalac, a ne političar. I naravno da ne mogu karakterizirati ovo. Lokalni izbori se bliže i ja razumijem gradonačelnika. Ono što ja radim su argumenti gorivo. Ja smatram da kada bi vodio privatnu tvrtku, ne bi je vodio drugačije, a ne bi je ni gradonačelnik. Znači, nemoguće je da imate... Gradonačelnik štiti svoje građane. I to je sasvim legitimno, ali ne na način da optužuje mene. Znači, ili bilo koga drugog. Činjenice. Svi, apsolutno svi, toplinarski subjekti u Republici Hrvatskoj, znači desetak gradova, koji uzgred bude rečeno svi imaju sa ovim povećanjem više cijene nego što će imati Samobor, ili jedan grad koji, u kojem posluje HEP Toplinarstvo, posluju negativno. Apsolutno svi. I kojima su gradovi vlasnici. A naravno da u ovoj situaciji gdje je gradonačelnik donosio ili trebao ili imao priliku donijeti odluku o cijenama državne tvrtke za koju ne odgovara u bilo kom pogledu za njezino poslovanje, vrlo je lako donijeti odluku. Ali nemojte se, ne odgovarate ni vi. Pa kad ste 6 godina na čelu tvrtke koja stvara gubitke, kako odgovarate? Naravno, dakle, kada vi ne donosite odluku o tome, a ja ne mogu na to utjecati. A to se je do sad događalo. Znači, ja ne mogu izvan zakona raditi
raditi nešto. Mi smo napravili sve što je trebalo. To što je neka institucija, uključujući i gradska vijeća, nije odradila svoj posao, ne možete prevaliti i optuživati ni mene kao direktora, a naravno onda niti ove druge direktore. Ako je HEP Toplinarstvo jedino, onda se postavlja pitanje da li su apsolutno svi ovi drugi ljudi toliko loši i ne znaju raditi svoj posao, a toplinarstvo kao sektor je u zadnjih 5 godina nagomilalo više od 1 milijardu kuna gubitaka. 2 tvrtke su završile u stečaju. U Karlovcu i u Varaždinu, da, gdje nema HEP Toplinarstva. Moramo privesti razgovor kraju. Gospodine Beljak, još jedno pitanje. Koliko će prosječno Samoborci morati više plaćati sada račune? Otprilike. Pa vidite koliko je to prosječno povećanje. Dakle, gotovo 40%. Mm-hmm. Znači da je za jedan stan otprilike od 70 kvadrata koji je prosječni stan, bit će povećanje od nekoliko stotina kuna. Bojim se da će u Samoboru to pogoditi socijalno najosjetljiviji dio stanovništva. Da su masovno kuće zapravo. U Samoboru je relativno malo stanova, dakle radi se o negdje oko prilike 10% domaćinstava, ali 10% socijalno najugroženijih, tako da će to povećanje biti još bolnije. Mi ćemo napraviti što možemo napraviti. Ponavljam još jednom, u ovoj situaciji se pokušavaju se izvlačiti, nitko neće biti kriv, niko ne želi biti krivac. Ja shvaćam gospodina Krkleca, ali ovo nije slučaj jedino s HEP Toplinarstvom. Državi je nužno potrebna decentralizacija i potrebno je sve što je moguće, a moguće je jako puno toga, propustiti lokalnim upravama ili privatizirati. Tada se o ovakvim stvarima neće govoriti. Tada bi već davno imali regulatore topline, imali bi davno velike uštede u samom sustavu i ljudi bi plaćali onoliko koliko potroše. Uh-huh. Nažalost, danas to nisu situaciji. Vidjet ćete i usprkos ovim povećanjama cijena, bit će neki prozori u Samoboru otvoreni jer je nemoguće regulirati toplinu jer se naravno HEP Toplinarstvo dugi niz godina nije brinuo za to. Puno ideja kako riješiti taj problem, bit će još prilike u našoj emisiji. Hvala vam na dolasku u Hrvatsku uživo. Hvala vam na pozivu.